Dečiji vrtić Čika Jova Zmaj svake godine uključuje se u akciju April, mjesec čistoće, u okviru čega mališani i zaposleni daju svoj doprinos kako bi okolina bila čistija i ljepša. U sklopu današnjih aktivnosti mališani su dijelili ekološke poruke našim sugrađanima, dok će sutra saditi sadnice u sali vrtića. Danas su naši drugari iskoristili lijepo vrijeme i otišli su do centra grada gdje su prolaznicima dijelili ekološke poruke ispisane na svojim cvjetićima koji su pripremili vaspitači zajedno sa djecom. Što se tiče ostalih aktivnosti, sve što smo mogli da obavimo i što smo planirali u objektima unutar, mi smo to danas uradili, uradit ćemo i ovih dana, sađenje cvijeća umjesto u dvorištu bit će u našoj sali, zatim ekološke poruke, puštanje balona sa terase vrtića i tako dalje. Cilj uključivanja mališana u akciju April mjesec čistoće zapravo je sticanje znanja o kulturi življenja, čuvanju životne sredine, učenje da cijene vrijednosti zdrave okoline, te da stvaraju sebi i budućim generacijama ljepšu sredinu u kojoj odrastaju. Danas je planirano da se održi eko radionica za roditelje gdje bi mališani reciklirali predmete da ukrase dvorište vrtića. Imamo različitih aktivnosti, počevši od najmlađih vrtićkih grupa do najstarijih. Danas, što je najznačajnije, trebali smo imati ekološku radionicu za roditelje u dvorištu vrtića, međutim zbog najave lošeg vremena to smo morali odgoditi i sve ono što je na otvorenom smo odgodili za narednu nedjelju. Buđenje ekološke svijesti kod najmlađih sugrađana prvi je korak u njihovom pravilnom doživljavanju prirodne sredine u kojoj žive. Za ostatak nedjelje planirana je sadnja cvijeća, pravljenje predmeta od otpadnog materijala, putovanje na izlet u Tršić, kao i maskembal djece srednjih grupa. Na ovaj način mališanima je ukazano na moguće puteve odgovornog i korisnog učestvovanja u zaštiti prirode. Akciju je podržalo oko 700 djece iz vrtića Čika Jova Zmaj, u saradnji sa Odjeljenjem za stambeno-komunalne poslove i komunalnom policijom.